prošla onako informacija ispod radara, ja bih rekao ispod tepiha. Velika urota, farmaceutska industrija je podmećivala Velikoj Britaniji, na stotine liječnika je podmazivala i onda su liječnici lagali, iskrivljavali istinu, klevetali, krivo govorili kako one e-cigarete famozne nisu štetne kao obične cigarete. Zvuči vam poznato, to je radila ekipa tijekom pandemije, 3,5 godine, taj korona kartel i pandemijska interesna skupina nisu prestajali lagati, obmanjivati ljude, lobotomirati, širiti paniku i strah samo da bi oni okretali milijarde i milijarde. No nije posrijedi samo profit, nego je posrijedi uništavanje kompletno zdravlja ljudi, a nažalost mnogi su potpuno stradali od famozne bocke mRNA eksperimenta koji su ubrizgavali sebi u tijelo. I sada još jedno vidimo sprega Big Pharma, farmaceutske industrije, koja dobro podmazana od duhanske industrije je lagala mlade ljude, sudjelovala je u falšnim istraživanjima i onda su govorili kako e-cigarete, kao što sam rekao, nisu tolike štetne. Jel razumijete vi kakva je to ekipa obmanitelja? Dakle, oni svjesno lažu, svjesno kleveću, svjesno ljude dovode do uništenja njihovih zdravlja i njima ništa ne treba vjerovati. Dakle, što god oni kažu, treba staviti sve pod ogromne upitnike, što god oni tvrde, treba dobro analizirati, jer netko ko tako ugrožava ljudsko zdravlje i ko tako laže, a liječnike, dakle, to je katastrofa, to je izdaja svih svetinja, svih prisega, svega što su liječnici dužni činiti, što bi trebali braniti ljudski život, je li, od na koncu njegova začeća do naravne smrti. Tako da neka i ovo vam posluži kao jedan primjer tog ludila koji nas okružuje, a onda u cijeloj toj priči su i dobrano podmazani mediji koji isto šire propagandu, koje plaćaju globalisti. I dajte ljudi, izbori su nam jako blizu. Ovdje moramo biti iznimno mudri, kao narod donijeti prave odluke. Dajte da im uzmemo pozicije moći na kojima sjede, dajte da uspijemo od Hrvatske napraviti oazu slobode, a ne koloniju elita u kojoj onda ta ista elita, globalisti, bi provodili eksperimente nad ljudima, ne samo ovog ubrizgavanja mRNA bocki, nego i mnoge druge koje provode. Dajte da im kažemo dosta vas je i dajte da maknemo njihove prljave šape od naše domovine.